Lijepi pozdrav svima. Evo nas na još jednom zadatku u kojem izračunavamo postotni iznos. Ovdje ćemo krenuti na poskupljenja i sniženja. Idemo prvo pročitati A i B zadatak jer su oni slični, pa ćemo uočiti što im je zajedničko, a po čemu se razlikuju i kako riješiti koji od njih. Dakle, A zadatak glasi: čokoladica Mljac košta 3 kune i poskupljuje za 150% svoje vrijednosti. Kolika joj je nova cijena? A B zadatak: čokoladica Mljac košta 3 kune i poskupljuje na 150% svoje vrijednosti. Kolika joj je nova cijena? Dakle, jedina razlika su ove riječi za i na. U oba zadatka, dakle, znamo početnu cijenu 3 kune i znamo neki postotak 150%. Kod poskupljenja i sniženja postotak se uvijek računa od početne vrijednosti, znači od početne cijene, to je ovdje 3 kune, pa ćemo i u A i u B zadatku računati 150% od 3 kune. Međutim, moramo paziti što će nam taj rezultat kojeg dobijemo predstavljati. Taj će nam rezultat predstavljati isto ono što nam predstavlja i ovaj postotak, a on nam u ova dva zadatka ne predstavlja istu stvar. Ajmo uočiti u A zadatku što nam predstavlja taj postotak, pa onda ćemo tek krenuti na račun. Ajmo još jednom pročitati zadatak. Dakle, čokoladica Mljac košta 3 kune i poskupljuje za 150% svoje vrijednosti. Pita se kolika je nova cijena. Dakle, što je ovo 150%? To je ono za koliko ona poskupljuje. Da li je to nova cijena, onda ona koja će biti krajnja cijena? Odgovor je ne. Ako piše da ona poskupljuje za toliko, to znači da će se za toliko cijena dignuti. Znači, taj iznos ćemo morati dodati na ovu početnu cijenu 3 kune i onda ćemo tek dobiti novu cijenu. Dakle, kad ću računati koliko je 150% od 3 kune, tada ću zapravo računati koliko je poskupljenje. Dakle, sad računam poskupljenje. To je tih 150% od 3 kune od početne cijene i zanima me koliko to je. U prošlim lekcijama smo vidjeli kako se ovo računa. Dakle, postotak prvo pretvorim u decimalni broj tako da ga podijelim sa 100. Dakle, decimalnu točku mičem dva mjesta u lijevo. Decimalna točka se u prirodnom broju nalazi na kraju i kad ju maknem dva mjesta u lijevo, to je 1,5. Umjesto od pišem puta i to jednostavno množim sa ovim brojem 3. Da vidimo koliko je to. Vjerujem da će mnogi od vas to znati i na pamet izračunati. Ko ne zna, taj će si utipkati. Dakle, 1,5 puta 3 jednako je 4,5. Dakle, dobili smo 4,5 kuna, a budući da se radi o kunama, a znamo da se cijena zapisuje na dvije decimale, ovdje ću još dopisati nulu. Dakle, inače tu nulu ne bih dopisivala da se radi o nekim drugim vrijednostima, ali kad su u pitanju novci, onda moraju biti dvije decimale, znači dopisujem nulu. Znači, dobili smo 4,5 kune. Što je taj iznos? Taj iznos je poskupljenje, dakle ono za koliko cijena raste. Kako ću onda dobiti novu cijenu? Dakle, idemo sad izračunati novu cijenu. Novu cijenu ću dobiti tako da taj iznos dodam na staru cijenu, na 3 kune. Znači, računam 3 kune plus ovih 4,5 kune i to je zajedno 7,5 kuna. Pitanje je bilo kolika joj je nova cijena. Dakle, nova cijena je 7,5 kuna. I time je A zadatak riješen. Idemo na B zadatak. U B zadatku piše: čokoladica Mljac košta 3 kune i poskupljuje na 150% svoje vrijednosti. Kolika joj je nova cijena? Ajmo još jednom pažljivo pročitati što ovaj postotak predstavlja, a to će mi onda predstavljati onaj broj koji ću dobiti izračunavanjem tog postotka. Dakle, piše da čokoladica poskupljuje na 150% svoje vrijednosti. Pa ova riječ na mi kaže da će tih 150% njene vrijednosti biti nova cijena. Znači, to je ona cijena na koju poskupljuje. Dakle, kad ću računati taj postotak, odmah u biti dobivam novu cijenu. Dakle, nova cijena je tih 150% od 3 kune. I koliko to je?
pa 150% od 3 kune smo već računali u A zadatku i dobili smo da je to 4,5 kune. Naravno, isti račun ide kao i gore. Međutim, ono što nije isto je to što nama u B zadatku taj novac predstavlja novu cijenu, a u A zadatku nam je taj novac predstavljao poskupljenje. Znači, isti iznos dobivamo, ali on ne predstavlja istu stvar. Zbog čega? Ponavljam još jednom, zbog ovih riječi za i na. Pazite što vam te riječi govore i što vam onda postotak predstavlja. Dakle, nova cijena u B zadatku dobili smo da je 4,5 kune. Idemo odgovoriti na pitanje. Znači, kolika je nova cijena? Nova cijena je 4,5 kune. Znači, odgovori nisu isti. Moramo na to paziti. Da vidimo jesmo li dobro razumjeli, idemo sad na zadatak za vježbu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da riješite ovaj zadatak, a nakon toga pokrenite video i provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam i rješenja. Nadam se da ste sve točno riješili. Lijepi pozdrav svima!